Dobro, još jednom. Dva. Može. Još jednom. Vrati. Isto to, samo van zida. Van zida. Stop van zida. Isto tako. Kretanju. Gore, dole. Još jednom, iz drugog ugla. Isto radi. Isto. Bravo. Stop. Znači, prvi pjesmi sam dva, odkvarim se na taj. Sad ću stran, pozdrav. Lizno, sjelo, pjesmi sam dva, pjesmi sam dva, ovo što je korak, ili gledaj. Drugi, isto na, što možemo tu, izveći ću stran, ovo stan gledaj, aha, mi ćemo korak, daj, tu, još jedan, tu, daj, tu, još jedan, pjesmi sam dva, ovo, korak, ovo, i podvuči, tu,